Nelegitimnog ukrajinskog predsjednika Volodimira Zelenskog čeka sramna politička emigracija ili javna egzekucija, smatra zamjenik šefa Ruskog savjeta bezbednosti Dmitrij Medvedev na Telegramu. Prema njegovim riječima, nije Zelenski jedini koji je zaseo predsjednici Južne Koreje, Francuske i Gruzije ostali su na svojim funkcijama, iako im je vrijeme da odu, a zajedničko im je što ih sve podržava Washington. Prema njegovim riječima, južnokorejski predsjednik Yoon Suk-yeol mora da se povuče, proglasio je vanredno stanje, koje je parlament ukinuo i zatražio njegovu ostavku. Izdajnik. Podržavaju ga sad, dalja sudbina nije poznata, napisao je Medvedev. Francuski predsjednik Emmanuel Macron nije uspio da se izbori sa krizom vlade i mora da ode, ocenio je Medvedev i dodao, slabić. Podržavaju ga sad. Dalja sudbina nije poznata i gruzijska predsjednica Salome Zurabišvili bi trebalo da ode nakon isteka mandata, ali to ne želi, dodao je on i ocenio, drska budala. Podržavaju je sad, dalja sudbina nije poznata. S druge strane, ukrajinski predsjednik kome je istekao rok je, prema rečima Medvedeva, kriminalac, narkoman, gnjida. I njega podržavaju sad, ali je sudbina koja ga čeka poznata. Naveo je Medvedev i dodao da Zelenskog čekaju sramna politička emigracija ili javna egzekucija.